Novi ciklus štrajka sutra će otvoriti Osječko-baranjski i Ličko-senjski učitelji. Odaziv ne jenjava, profesorica Andreja misli da će još jačati. Učitelji u zbornicama su jedinstveniji nego ikada prije, znači u 15 godina smo već sustavno zapostavljeni i učiteljima i svim drugim zaposlenicima u sustavu odgoja i obrazovanja, ne samo učiteljima, je dosta. Za stol sa sindikatima sutra će sjesti ministri financija, obrazovanja i rada. S vladine strane nudi se 6% rasta osnovice svim javnim službama. Do porasta koeficijenata za 2% doći će ako se do lipnja ne donese uredba koja ih regulira. No sindikati vladi poručuju da 2 nije traženih 6%. Definitivno da mi očekujemo nešto drugo od onog što je vlada u javnosti iskomunicirala, zato što se zna koji je naš zahtjev. Znači, mi možemo razgovarati o načinima, o modalitetima, možemo razgovarati o puno toga, ali ne možemo razgovarati o tome da taj zahtjev ide manje od postavljeno. Pa nastavljaju s aktivnostima, u srijedu prosvjeduju na Markovu trgu, no tamo stane samo 1500 ljudi, a odaziv bi mogao biti i veći. Odabir mjesta na kome će se prosvjedovati je na ova dva sindikata. Znamo koliko prosvjednika Markov trg može primiti. Mi smo jučer pozvali sve naše članove koji žele i mogu da svakako dođu, da se priključe tom prosvjedu. Dio učitelja smatra da je vrijeme za konkretne poteze. Znači, svi pričaju o štrajku, a zapravo niko ne vidi doslovno to i ne osjeti se tako. Mislim da vlast nije shvatila da zbilja mislimo ozbiljno i trebalo bi sad sve to povisiti za jednu stepenicu gore. Ta stepenica mogla bi biti srijeda kada će cijeli obrazovni sustav biti u kolapsu. U štrajku su sve škole, ali i fakulteti, gdje se s nenastavnim osobljem solidariziraju i profesori.